Početak je studenog 1918. Kroz Međimurje, danas najsjeverniju hrvatsku županiju, prolaze tisuće vojnika. To su bivši borci austrougarske vojske u povratku s talijanskog fronta. Vojnici su demoralizirani, gladni i ljuti, a svoj bijes često iskaljuju nad lokalnim seljacima. Istovremeno, južno od Drave proglašena je država Slovenaca, Hrvata i Srba, koje većinski hrvatsko Međimurje smatra dijelom svog teritorija i cilja na skoro ujedinjenje u širu jugoslavensku državu. Međimurje se tako još jednom našlo na vjetrometini, kao ničija zemlja oko koje su se spremala lomiti koplja, dok se napetost u međimurskim selima mogla rezati nožem. Međimurje je tijekom stoljeća često predstavljalo spornu točku hrvatsko-mađarskih odnosa. Kroz povijest je nadzor nad ovom regijom više puta prelazio iz ruku hrvatskih banova u ruke središnjih mađarskih vlasti u Budimpešti i obratno. Ban Jelačić je 1848. godine pripojio Međimurje Banskoj Hrvatskoj, samo da bi ono 1861. ponovno došlo pod direktnu kontrolu Mađarske. Međimurci su nakon toga bili dvostruko potlačeni. S jedne strane, šačica veleposjednika posjedovala je većinu plodne zemlje, dok je većina seljaka jedva preživljavala. S druge strane, mađarske su vlasti počele provoditi politiku prisilne mađarizacije kroz obrazovni sustav i administraciju. No ti su pokušaji uglavnom bili neuspješni, pa su prema popisu iz 1910. Hrvati i dalje činili 91% stanovništva Međimurja. Osim Hrvata, u Međimurju su 20. stoljeće dočekale i značajne zajednice Mađara, Roma, Židova i Njemaca, uglavnom koncentriranih u većim naseljima poput Čakovca i Preloga. Prvi svjetski rat dodatno je unazadio ovaj i onako siromašan kraj. Većina je muškaraca bila mobilizirana i poslana na frontove diljem Europe, odakle ih se stotine nikada neće vratiti. Zemlju više nije imao tko obrađivati, ali su kazne za neodržavanje oranica bile sve strože. Stalne rekvizicije hrane, porast cijena i samovolje državnih službenika učinili su život u Međimurju gotovo nemogućim, a sela su se našla na rubu gladi. U jesen 1918. austrougarska je vojska naprosto kolabirala. Teški porazi na Solunskom i Talijanskom frontu krajem listopada rezultirali su raspadom dvojne monarhije. 29.10. proglašena je država SHS, a 31.10. i sama je Mađarska prekinula sve veze s austrijskim dijelom monarhije i naredila povlačenje svojih vojnih jedinica nazad u granice Kraljevine Ugarske. Međimurci su jedva dočekali kraj rata, ali nisu bili svjesni da im najteži dani zapravo tek slijede. Najkraća željeznička veza između Talijanskog fronta i Mađarske vodila je upravo kroz Međimurje i njome su svakodnevno prolazili deseci tisuća mađarskih vojnika na putu kućama. Kombinacija pritiska kaotične mase vojnika i vijesti o revolucionarnim događajima diljem Europe konačno je prelila čašu strpljenja osiromašenih međimurskih seljaka. Događaje koji su uslijedili, mađarske su vlasti odmah prozvale raubarijom, odnosno pljačkom, dok se u kasnijoj jugoslavenskoj historiografiji ustalio naziv Mala međimurska revolucija. Ustanak je započeo prije podne 2. studenog 1918. u Prelogu, drugom po veličini naselju Međimurja. Seljaci su se okupili nakon mise za dušni dan i krenuli prema centru mjesta, gdje su provalili u trgovine i kancelarije bogatih sugrađana koji su smatrali ratnim profiterima. Zalihe pronađene u trgovinama su razdijelili među sobom, a ono što se nije moglo ponijeti bilo je uništeno. Vojska je već u večer istog dana zaustavila narodni pokret u Prelogu, ali se vijest o njemu proširila diljem Međimurja. U narednih se nekoliko dana pobunilo gotovo svako međimursko selo. Kao po špranci, narod je provaljivao u radnje bogatih trgovaca i na posjede lokalnih vlastelina, a u nekoliko su sela bile napadnute i žandarske postaje i općinske zgrade, te s njih trgane mađarske zastave i natpisi. Tako je u Pribislavcu kraj Čakovca masa provalila na posjed grofa Feštetića, najvećeg veleposjednika u Međimurju. Gladni seljaci su iz plemićkog dvorca odnijeli žito, stoku, vino, drvo, umjetnine i namještaj i razišli se kućama. U drugim je selima pokret osim klasne imao i jaču nacionalnu crtu. O događajima u jednom od njih kasnije je kroničar zapisao: Tiške St. George je zauvijek izgorio, izbrisan je s ravni i sa svijeta. Iza njega ostaje Sveti Đurđ u Trnju. Ustanak se u većini sela smirio već nakon 1 do 2 dana, jednako spontano kako je i započeo. Iako je pobudno bilo zahvaćeno barem 45 međimurskih naselja, ustanici su skrivili smrt svega 2 ljudi, jednog trgovca i jednog žandara. Pa ipak je njihov istup izazvao paniku među bogatijim i pretežno mađarskim stanovništvom Međimurja, ali i u županijskom sjedištu na Čkanjiži. Lokalni bogataši i imućni seljaci počeli su formirati paravojne postrojbe za zaštitu svoje imovine. 6.11. službeno je proglašen štatarijum, odnosno prijeki sud na području Međimurja. S njime je započeo i val terora nad međimurskim seljacima. Žandari i paravojne jedinice upadali su u sva sela u kojima se dogodio nekakav oblik ustanka i hapsili seljake na temelju sumnjivih svjedočanstava. Neki su potom odvedeni na smaknuće u Čakovec, a deseci drugih bili su ubijeni u svojim selima, neki i na kućnom pragu. Svi su predstavljali mete.
muškarci i žene, mladi i stari, odrasli i djeca. Žrtve su često birane potpuno nasumično. Jedan se svjedok žandarskog pokolja u Vukanovcu kasnije prisjećao. Mojega posinka Josipa Majerića otjerali su na državne gorice svezanog s Imbrom Vukom i Josipom Jambrovićem, gdje su Imbro Vuka batinali s 12 batina, a Josipu Jambroviću vezali oko vrata uže. Nakon toga su mojega posinka Josipa Majerića namjestili k zidu i na komandu strijelili s 3 hica iz puške, jer su mislili da je on nakon prevrata krao, što je nemoguće, jer je on isti dan tek došao s talijanske fronte. Žandarima i dobrovoljcima su u pokoljima pomagali mađarski vojnici i mornari. Seljaci uglavnom nisu pružali nikakav otpor, osim u Nedelišću, koje je palo 12. studenog, i Goričanu, koji se odupirao do 14. studenog. U bregovitom Gornjem Međimurju neki su pojedinci i manje skupine još tjednima vodili gerilski rat protiv mađarskih vlasti. Ukupno je od uvođenja štatarijuma do oslobođenja Međimurja ubijeno više od 100 civila, velikom većinom bez ikakvih dokaza i suđenja. Pad Nedelišća 12. studenog i represaliji nad tamošnjim stanovništvom revoltirali su građane Varaždina, koji su tražili hitnu intervenciju snaga države SHS. Idućeg je dana, 13.11. tiskan plakat kojim se Varaždince pozivalo da se pridruže narodnoj vojsci i krenu u oslobađanje Međimurja. A popodne je na javnom zboru varaždinski gradonačelnik Pero Magdić najavio da će vojska krenuti preko Drave već te noći, u 22 sata. Vojska koja je trebala umarširati u Čakovec sastojala se od 300 ljudi, uglavnom međimurskih izbjeglica i nešto domobrana i slabo naoružanih varaždinskih gimnazijalaca. Ovu je vojsku do Dravskog mosta uz pjesmu dopratila masa građana. Drava je pređena bez otpora, te je jedna kolona vojnika tijekom noći bez borbe doprla do željezničkog kolodvora u Čakovcu. Tamo ih je dočekala zasjeda. Mađarski vojnici koji su te noći došli iz Načkanjiže bez problema su odbili hrvatski napad, nakon čega se čitava ekspedicija u rasulu vratila u Varaždin. Poginula su minimalno 4 hrvatska vojnika, a Varaždince je uhvatila panika. Očekivao se prodor mađarske vojske preko Drave, do kojeg ipak nije došlo. Vijesti o pobuni i odmazdama u Međimurju pažljivo su se pratile i u Zagrebu. Narodno vijeće SHS je jasno dalo do znanja da smatra Međimurje dijelom hrvatskog i jugoslavenskog nacionalnog teritorija, ali nije imalo ni vojne ni diplomatske snage zauzeti ga. Tako nešto bilo je moguće samo uz potporu srpske vojske. To je postalo bolno očito nakon neuspjele ekspedicije iz Varaždina. Narodno vijeće u Zagrebu nakon tog poraza nije odustalo od Međimurja, baš naprotiv. Najutjecajniji Međimurac pri Narodnom vijeću, dr. Ivan Novak, poslan je u Beograd kao službeni povjerenik i tamo je lobirao za pomoć u oslobađanju krajeva sjeverno od Drave. Slične je pozive Beogradu slao i delegat Vrhovne komande srpske vojske u Zagrebu, Dušan Simović. No obojica su dobili isti odgovor. Srpska vojska ne smije prelaziti primjerjem ustanovljenu demarkacijsku liniju na rijeci Dravi, ali će potajno podržati bilo kakvu samostalnu akciju vojske Narodnog vijeća. Istovremeno s ovim pregovorima, mađarske su vlasti ukinule štatarijum i Međimurcima počele nuditi autonomiju unutar Mađarske republike. Narodno vijeće je konačno prihvatilo postojeću situaciju i počelo planirati novi prodor u Međimurje. Novi plan napada je uglavnom izradio potpukovnik Dragutin Perko, a odobrio ga je Slavko Kvaternik, vrhovni zapovjednik vojske Narodnog vijeća SHS. Plan je predviđao 3 pravca napada. Prvi, preko Drave istočno od Varaždina, drugi iz Slovenije prema Murskom Središću i treći iz Varaždina preko Dravskog mosta prema Čakovcu. Ovoga je puta okupljena puno veća sila, oko 3000 vojnika s pratećom konjicom, logistikom, sanitetom i artiljerijom. U napadu su trebali sudjelovati dobrovoljci i vojnici iz sjeverne i središnje Hrvatske i Slovenije. Kao datum početka operacije određen je Badnjak, 24. prosinca 1918. Iako je u tom trenutku prošlo već gotovo mjesec dana od ujedinjenja u kraljevstvo SHS, vrhovna komanda srpske vojske i dalje nije htjela aktivno sudjelovati u napadu, te Kvaterniku i Perku prepustila samo jedan pješadijski bataljun koji je trebao ostati u rezervi. Zlu ne trebalo. Akcija oslobođenja Međimurja započela je 24.12. u 6 sati ujutro i rezultirala je briljantnom pobjedom. Već je u 8 sati zauzet Prelog, a do 10 sati osigurana čitava desna obala Mure, od slovenske granice do ušća u Dravu. Čakovec se tako našao u potpunom okruženju, te se zapovjednik tamošnjih mađarskih snaga predao nešto prije 11 sati. Do popodneva je čitavo Međimurje bilo u rukama vojske SHS. Gubici s obje strane bili su minimalni. Mađarska vlada protestirala je protiv ovog neizazvanog prelaska demarkacijske linije, ali nije pokrenula nikakav protunapad. U Međimurje su istoga dana pristigli Dragutin Perko, Slavko Kvaternik i Ivan Novak, pri čemu je Perko imenovan za privremenog upravitelja Međimurja. Na božićnoj emisiji Polnoćki u Čakovcu te večeri pročitan Kvaternikov proglas, kojim se stanovništvu dalo do znanja da Međimurje od sada pripada kraljevstvu SHS, a istog je dana poslani telegram pozdrava regentu Aleksandru Karađorđeviću. Idućeg su dana mise u Čakovcu završene pjevanjem hrvatske himne. Nove su vlasti odmah počele uvoditi velike reforme.
Zabranjeni mađaronski list Mrako iz Međimurje, dotadašnji državni činovnici i učitelji bili su udaljeni s posla ako nisu znali hrvatski jezik, a u narednim je godinama provedena i agrarna reforma. 9. siječnja 1919. u Čakovcu je održana Narodna skupština, koja je prisustvovalo oko 10.000 Međimuraca. Na njoj je prihvaćena rezolucija kojom se međimurski narod odlučuje za ujedinjenje s kraljevstvom Srba, Hrvata i Slovenaca, u kojoj je između ostalog zaključeno. Danas Hrvati iz cijelog Međimurja, sakupljeni na javnoj skupštini u glavnom mjestu Čakovcu, jednodušno i samosvjesno izjavljuju: Prvo, zauvijek se odcijepljujemo od Mađarske države, koje smo i do sada pripadali samo pod utjecajem sile i protiv svoje volje. Drugo, sjedinjujemo se sa jedinstvenom državom Slovenaca, Hrvata i Srba, pod moćnim žezlom prvog jugoslavenskog kralja, slavnog Petra I. Karađorđevića, i izjavljujemo da nas više nikakva sila od naše nove države razdružiti neće. I bude li potrebno, vlastitom ćemo krvlju zasvjedočiti ovu svoju odluku. Ovom je rezolucijom i formalno dovršeno oslobođenje Međimurja, ali situacija na mađarskoj granici još neko vrijeme nije bila mirna, a deseci Međimuraca dobrovoljno su služili u Mađarskoj crvenoj armiji za vrijeme tamošnje revolucije. Takvo je stanje trajalo sve do potpisivanja Trijanonskog mirovnog ugovora 1920. godine, kada je potvrđena granica na Muri. Sve se činilo kao gotova stvar i malo je tko očekivao da će jedva do 10 godina kasnije, tijekom Drugog svjetskog rata, cijeli proces započeti ispočetka.